Pod pokroviteljskom palicom općine Raša, Svete Nedelje i grada Labina, a u organizaciji Radničko-kulturno-umjetničkog društva Rudar iz Raše, sutra će se u 19 sati u dvorani Erkuda Rudar održati 14. susret harmonikaša Labinštine. Tradicionalni susret harmonikaša ovoga kraja pod nazivom Labinjonski harmonikaši jedan je od brojnih susreta koji se organiziraju u Istri. Ujedno je dokaz da je harmonika kao instrument još uvijek jako popularna. Moramo reći da je ovo susret koji zaista okuplja one harmonikaše ili harmonikaše, kako god hoćemo, Labinštine, dakle, koji su slobodni, koji mogu doći i tako dalje, one najmlađe i one najstarije, ali dolaze nam u goste i drugi harmonikaši iz Barbana, okolice Barbana, iz Lovrana, pa i isto tako iz tamo Buzeta. Biti će to program koji će promovirati harmoniku, iako ta promocija i više nije toliko potrebna, naglasio je Knapić i dodao. Znamo da je harmonika jedan život i da je ona jedna čitava vječnost koja ne umire, ali koja živi i koja će živjeti dok je harmonikaša i ljudi koji vole harmoniku. Harmonika je instrument, svjetski instrument. Dakle, kad se čovjek rodi, se svira, dakle, u svim trenucima života ljudi harmonika je prisutna. Na sutrašnjem 14. susretu harmonikaša Labinštine sudjelovat će i najmlađi harmonikaši iz osnovne škole Matka Brajše Rašana, ali i iz ostalih glazbenih škola u Hrvatskoj. Nakon službenog dijela manifestacije u Raši će se održati i neformalno druženje harmonikaša koji će uz hranu i piće sigurno zasvirati nešto po svom guštu, zaključio je Knapić.